danas obilježavamo Evropski dan žrtava svih totalitarnih režima, nacizma, fašizma, komunizma. Mi smo ovdje na Mirogoju položili svijeće. Potpredsjednik Božinović danas će nazočiti na Maclju, a ministar Oleg Butković na Golom otoku. Nakon ovog ja odlazim u Gospić, gdje danas, upravo na današnji dan, kao što smo to i ranijih godina činili, ukapamo 102 žrtve, 102 posmrtna ostatka žrtava Drugog svjetskog rata i poslijeratnog razdoblja koje su ekshumirane na širom području Like. Današnji dan tradicionalno, dakle, posjećujemo obilježja na Mirogoju, na Maclju, na Golom otoku. Jasenovac je u nekim drugim prigodama.